Sretan vam dan državnosti Bosne i Hercegovine. Strancima, susjedima, komšijama, domaćim izdajicama, svima onima koji ne vole, ne razumiju ovu zemlju, prenosimo. Bosna, to je jedna dobra zemlja. Kad plače, klobučaju kiseljaci, sagni se i pij, niko se ne ljudi. Bosna ima Bosanca. Kad Bosanac liježe na počinak, on polahko glavu spušta na zemlju, da zemlju ne povrijedi. I izuj obuću kad prelaziš Koranu, Glinu, Savu i Drinu. Operi noge u rijekama. Bosna je ćilimom zastrta. Esma Šaran. Da sam ptica i da imam krila, ja bih cijelu Bosnu preletila. Letjela bih, nikad ne bi stala, dok se Bosne ne bih nagledala. Ko da je teško voljeti Bosnu, ne pregrađuju joj rijeke, pusti da teku. Svaki naš predak je oduvijek volio rijeku. Mej Talakić. Ko da je teško voljeti Bosnu, sjeti se, ona je uz majku prvi dah dao. Uz majku prvi dah dao. Za ori njivu, to Bosna voli. Prigrli ljude dobre, sa svakim lijepo zbori. Vedad Holjan. Voljeti teško Bosnu nije, ani Hercegovinu mirisnu. Uberi jabuku, pomiriši nar. Ta ja sam još dijete, ali volit je znam. Bravo. Nuđejma Mehić. Pitate kako je jednog dana. Ne brinite, znaćemo, htjećemo i umjećemo. I možda čak i bolje od vas odraslih. Ko da je teško voljeti Bosnu. Rijana Husić. Voljeti Bosnu... I Hercegovinu. Voljeti Bosnu i Hercegovinu. Lako je svima... Otvorenog srca. Lako je svima otvorenog srca. Svima... Koji vide ljepotu. Svima... U različitostima. Svima koji vide ljepotu u različitostima. Ko neće ili ne zna, nek se skloni. Dok ima mladosti... Pokazat ćemo se kako se iskreno voli.